Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Zeleno gospodarstvo. Danas ćemo se za promjenu igrati, a igrat ćemo se klimatskog kolaža sa Ivanom Kordić, našom današnjom gošćom, inače nacionalnom koordinatoricom za klimatski kolaž. Ivana, dobro nam došla. Dobar dan i hvala na pozivu. Pa za početak, za sve one gledatelje koji to ne znaju, što je to klimatski kolaž? Klimatski kolaž je jedna interaktivna radionica koja ljudima približava na jedan sudionički način i pomalo je zabavan proces klimatskih promjena. Koje su sve samo ne sudioničke, jesu nažalost prisilno, ali zabavne nisu ni najmanje. Kada pokušavamo razgovarati ili uopće otvoriti temu, mislim sigurno, ja vjerujem da je dobar dio vaših gledatelja i slušatelja to i pokušao sa svojim najbližima, ako ih zanima ta tema, vjerojatno su se susreli sa situacijom s kojom se ja na svakodnevnoj bazi susrećem. Nekako tu je jako puno straha, nekakvih nepoznanica. Uopće čovjek ima osjećaj da je vrlo malen pred tim jednim golemim, nekakvim procesom koji se događa. I onda ono što naš mozak napravi, to je znanstveno potkrijepljeno kako se dogodi, je naprosto spremiti to ono, ok, ja se s time sada ne mogu baviti. George Marshall, jedan divan komunikacijski stručnjak s kojim smo i kroz udrugu Tata Vaka, kroz koju djelujem, imali prilike raditi. Prošle godine od njega sam naučila taj koncept, on se zove bazen brige ili pool of worry. Mm-hmm. I on je nama rekao prilike ovako, znači mi na dnevnoj bazi kao ljudi moramo razmisliti kao odrasli ljudi o tome da nahranimo svoju djecu, pošaljemo ih u školu, da na poslu imamo milijun nekakvih briga. Jel? Dođe nekakav medijski moment za nekakvu informaciju naći u medijima, onda je to nekakav rat u Ukrajini. Znači taj bazen brige se pomalo puni ili prilično puno se puni zapravo. I onda u jednom momentu dođe krov i ti više ne možeš apsorbirati ekstra nekakvu novu informaciju. Ma koliko ta informacija bila bitna u stvari za tvoj život, a klimatske promjene su nešto što naš život već sada određuje, makar nismo toga svjesni možda u punoj mjeri, a još će više tako biti u budućnosti. Klimatski kolaž se igra po osnovnim školama, srednjim školama, vrtkama, da, može služiti kao svojevrstan team building. Upravo to, znači njegova kvaliteta je u tome, upravo u toj njegovoj polivalentnosti. Znači on je iznimno je jednostavan alat, dakle radi se o alatu za koji trebate doslovce samo 42 kartice sa osnovnim pojmovima koje se tiču klimatskih promjena, njihovih uzroka i posljedica, jedan veliki stol za grupicu do nekakvih 8 ljudi i jedan komad papira nešto olovaka. Znači to je to. Ta njegova jednostavnost mu je omogućila da bude primijenjen znači u svim ovim mjestima koje ste vi spomenuli. Pogotovo, recimo što mi je jako interesantno, u Francuskoj odakle je potekao, tvrtke danas i institucije, u stvari državne, ga koriste kao baš onako prvu nekakvu bazični alat za osnovnu edukaciju o klimatskim promjenama. Naravno, tamo je mentalitet klima, nekakvi prioriteti su potpuno zeleni i to kod nas još nažalost nije slučaj, iako idemo prema ipak i u tom smjeru. Ali znači, sve o tome koliko je on dobro prihvaćen i kako dobro radi govori je činjenica da smo nedavno na globalnoj razini prešli milijun sudionika, znači baš se obilježava kroz ovaj mjesec taj ogroman uspjeh klimatskog kolaža, dakle milijun sudionika je prošlo radionicu i na takav način steklo osnovna znanja o klimi. To je sjajna brojka, čestitam na tome. Igrali ste ga i u puno hrvatskih institucija, možete li nam reći kojima? Da, imamo jednu zanimljivu dvije skupine, ja bih rekla, kako se kolaž u Hrvatskoj, gdje ima najviše nekako, gdje se najviše primio. Počeli smo sa srednjim školama, to je meni osobno bilo nekako onako iz mojeg habitusa izašlo, ja jako volim sa mladima raditi. Međutim, onda mi je bilo sve teže i teže kako su te brojke rasle, gledati te stotine mladih ljudi koji su onda ok u poziciji, dobro, mogu glasati možda na izborima idućim za neku zelenu opciju, odnosno stranku koja ima dobar zeleni program, ali ću realno biti premlad da u idućih 10 godina, a one su ključne, ovih 10 mm-hmm. godina, da nešto napravim. I onda neki idući korak bio ok, pa dobro, idemo odvesti taj klimatski kolaž u naše institucije. Sada je nekako taman Dan planete Zemlje bio pred
dvije godine, još je bilo ona COVID era, znači sve je bilo skoro pa nemoguće. I tu nam je u susret izašla prvo Sandra Benčić kao predsjednica saborskog odbora za okoliš i obilježili smo zapravo Dan planete Zemlje. Evo i u suradnji sa, ne samo sa odborom, nego i sa francuskom i britanskom ambasadom koje su tata ovako podržale. Znači, bio je Julije Domac, kao predsjednik vijeća za energiju i klimu predsjednika Republike. Tu se skupilo još i nekakvih srednjoškolaca s kojima smo radili. Nekako je ideja bila da skupimo sve te različite ljude, a pogotovo te mlade i njihove profesore na eto, jedno mjesto kakav je Hrvatski sabor, ne bismo li o tome zajednički razgovarali. Tko je više znao? Ja moram odgovoriti javno na to pitanje. Pa mislim, naravno, srednjoškolci. Inače, kad igramo klimatski kolaž, to friška su nam ta znanja, mislim, u srednjoj školi nego što su nama odraslima, to je tako. Naravno, drugačije sagledavamo posljedice, jer kao ipak malo odrasli čovjek možete vidjeti šta to sve za naše društvo znači, ali je to bio neki prvi korak. Onda moram reći da nam je jako puno, evo, tada je bila i Dunja Mazoko Drvar, predsjednica uprave za klimatske aktivnosti na tom događanju. Ona je prepoznala u stvari vrijednost tog alata i onda na njezin poticaj su u stvari nam se otvorila vrata zaista, znači ja mogu reći onom vrhu političkih institucija. Napravili smo ga na jesen za ured predsjednika vlade. Potom sam dobila poziv da sudjelujem sa vladinom delegacijom na COP26, velikom, velikom COP-u u Glasgowu. I iza toga je premijer Plenković je pitao da napravimo i za vladu. Tako da smo početkom studenog 2021. smo napravili kviz verziju na sjednici vlade Republike Hrvatske. Iza toga, eto, mislim, zaista ja mogu reći nekako je dalje nekoliko ministarstava to bilo zainteresirano, da sad ih ne nabrajam poimenično, a od zadnjih nekako ja bih rekla bitnih kolaža koje smo napravili bio sa Hrvatskom narodnom bankom. Jer je tu i naravno i gospođa Švaljek, ali i sada viceguverner Tomislav Ćorić, on je se susreo sa alatom dok je vodio ministarstvo. Od njega smo zapravo dobili poziv da to onda napravimo i za sektor supervizora. Zašto to govorim? Zato što se vidi da jednostavno, znači neovisno o tome na kojoj ste vi razini donošenja odluka, ili ste možda u srednjoj školi još, ili ste u nekoj tvrtki, klimatski kolaž je zaista vrlo, vrlo prilagodljiv. Tako da na takav način čovjek dakle, odigra tih prvih, prvi dio radionice koji se tiče znanosti, koji svi prođu, ali u drugom dijelu koji je poanta cijele te radionice, taj razgovor o tome što ćemo mi sada, se kompletno može prilagoditi kontekstu u koji vi dolazite. To je tajna njegovog uspjeha, ja bih rekla, i zašto on na kraju, evo, ne samo da je milijun ljudi odigralo, nego, naravno, pitate se tko su ti ljudi i mogu li onda s time oni nešto napraviti. Recimo, u Francuskoj sada imaju raspisan, Elizabeth Borne, njihova premijerka, je raspisala natječaj za, naravno, to možda neće biti kolaža, ali mi svi navijamo da to bude, ali oni su na osnovu uspjeha i dobrih iskustava sa klimatskim kolažom su raspisali natječaj ogroman za edukaciju 25.000 državnih službenika o uzrocima i prijetnjama i rizicima klimatskih promjena, i druga će biti o tome kako se zapravo prilagoditi i kako ih ublažiti, kako se prilagoditi tom vremenu. Izuzetno je važno informirati i educirati. Iz mog nekog osobnog iskustva također mogu zaključiti da puno više posla imamo sa svojom generacijom i starijim generacijama nego što ga imamo po pitanju klime i energije sa mladim ljudima. Kada pričamo o toj nekoj razini informiranosti, s obzirom i na neki vaš trud i zalaganje i zaista jako puno igara koje ste odigrali po svim navedenim institucijama, vidite li vi tu pomaka? Ili je to sve još na razini prihvaćanja da ta informacija postoji, da je taj problem tu negdje, nazire se, ali da još uvijek nema nekih zaista pravih velikih akcija. Sad govorim prije svega o nekakvom političkom okviru koji nam to može omogućiti, a onda i o građanima koji će taj okvir slijediti, odnosno moći će se u njemu ponašati. Da, ono sad, moj dojam, ja sam trenutno, moram reći, trenutno u ovom trenutku kao danas u travnju 2023. Upravo sad sam prilični optimist. Ajmo samo sekundu stati.
Samo mi nema reći travanj. U svibnju smo. U svibnju smo. Okay, može. Hvala. Dakle, u ovom trenutku ja moram priznati da sam ja osobno sada u jednoj optimističnoj fazi, znači osim što imamo taj veliki uspjeh koji ne govori samo o brojkama, nije poanta sad milijun igrača, nego možete se samo zamisliti koliko je broj ljudi se mora uključiti na globalnoj razini da se tako jedan broj dosegne. Znači da se na neki način povede razgovor o klimatskim promjenama sa čak milijun ljudi. Znači, to su deseci tisuća voditelja klimatskog kolaža koji većina nas to radi u potpunosti volonterski, neki radi profesionalno, ali većina je to jedna vojska volontera. Jel? To je jedan samo mali i to je samo jedna organizacija. Znači, to je onaj dio gdje ja imam neki optimizam. Ja vidim da je ogroman broj ljudi se budi, aktivira, vide da imaju problem i da se tu treba nešto napraviti. S druge strane, i naravno, o prosvjedima klimatskim, evo jedan je bio i kod nas u travnju povodom Dana planete Zemlje, a najnedavniji, to je to jedna strana priča. Znači, kada smo tu i kada smo zajedno, nekako ja tu imam optimizam. S druge strane, naravno, ono što postoji kao diskrepancija između tog jednog traženja da se zaista djeluje hitno, znači, to traže i ljudi, traže i znanstvenici. IPCC, Međuvladin panel za klimatske promjene, 2021. u kolovozu oglasio crveni alarm za čovječanstvo. Jel? Znači, imamo taj kamp. Znanstvenici, građani. S druge strane, je to onda naravno usmjereno na političke institucije i naravno s druge strane na gospodarski sektor koji bez kojih u stvari se ta promjena neće dogoditi ili se neće dogoditi dovoljno brzo. I to je realitet. Mi možemo tražiti svašta, ali ako se ne pomaknu veliki igrači i ako to ne postane energetska i društvena tranzicija, onda nismo nigdje došli. Znači ono u Hrvatskoj što ja vidim da se događa, vidim da se ulaže ogroman trud zaista i na razini recimo uprave za klimatske aktivnosti da se zaista donesu i usvoje paketi zakona koje propisuje Europska unija u sklopu Fit for 55 programa i tu vidimo velike pomake u smislu strategija, nekakvih zakona i taj dio, to postoji. Ono što naravno u Hrvatskoj je jako bitno i glavno je pitanje hoće li se oni i kako će se provesti. Jasno. Jer ja evo mogu reći, moja ekološka priča je počela sa Zlarinom bez plastike. To je baš bilo moje sljedeće pitanje jer sam htjela predstaviti vas između ostalog i kao jednu od idejnih začetnica Zlarin bez plastike, priče, projekta. I htjela sam vas zapravo pitati da podijelite s nama ukratko to iskustvo kako uopće se dogodi takva jedna promjena na lokalnoj razini. Što znači da možda takav primjer možemo preslikati na zagrebačke kvartove i slično. Da, Zlarin ima jednu veliku sreću da je to jedan mali otok. Tako da to je prvo, ono kada o tome govorim, volim biti realna. Naravno, nije isto napraviti takvu promjenu na otoku na kojem je registrirano 300 ljudi i u gradu kojem realno boravi gotovo milion na dnevnoj bazi. Međutim, neke pouke se mogu izvući. Jel? I naša poanta nekako je bila još te 2018. kada smo kretali, ok, ako može mali Zlarin, pa mislim, zašto ne bi mogao neki puno bogatiji, recimo, kvart u Zagrebu. Tako da ideja je bila, ja sam tada upoznala Anu Rob, koja je moja jako draga kolegica, koordinatorica za klimatski kolaž i danas i puno radimo zajedno. Nekako je naša priča tada počela. Ideja je bila, u stvari Anina je bila kao ok, pa ajde zašto ne bi, ona je porijeklom sa Zlarina, zašto ne bismo tamo, zašto ne bi eto, tako jedna mala sredina krenula pa da vidimo kao dokle ćemo doći. I ono što je mene pak jako veselilo uvijek, ja sam prije toga radila u volonterskom centru u Zagrebu i jako me veselio taj jedan tip izgradnje tih malih infrastruktura koje rade pomake. Kao nije bitno koliko je maleno i da li je volonterski ili... ali znala sam koja je snaga u stvari tog jednog onako uvjerenja i koliko ljudi imaju kada krenu sa tim nekakvim ispravnim vrijednostima u akciju. Dobili smo naravno tada veliku podršku od Tonija Biberice, koji je jednog divnog mladog čovjeka koji je tad vodio mjesni odbor i od Katarine Gregov i danas direktorice turističke zajednice Zlarin. I tu vam je već taj neki recept. Znači, zapravo smo se našli mi kao, ajmo reći, aktivisti, posjetitelji, ljudi kojima je bilo stalo do Zlarina,
i dvije otočke institucije. I to je, mislim, dobar recept za početak, ta partnerska suradnja. Ali bez institucija je jako teško. Mislim da Kate i Toni nisu tada rekli pa ajmo, ne, pa mi se sigurno ne bismo na to odlučile, jer ne možete, mislim, morate doći do ljudi. Točno. I tim više što naravno ni Ana ni ja na Zlarinu ne živimo. Znači, bila je poanta, ok, mi smo došli sad sa nekakvom idejom, ali nije bila ideja nekome nešto nametati, nego provjeriti je li uopće ima interesa. Imali smo jednu anketu sa ugostiteljima, njih je 12 tada bilo, znači konobe, dva mala dućana i tako. I oni su svi rekli, pa dobro, ajmo probati kao što možemo izgubiti. Mislim da nisu bili sasvim svjesni kao što ćemo ih uvući, skroz iskreno. I evo, zašto mislim se nekako vraćamo na to zakonodavstvo i potrebu za sustavnom promjenom je zato što su oni dan danas na Zlarinu prilično razočarani tempom kojim se Zakon o gospodarenju otpadom i prateći pravilnik na kraju krajeva primjenjuju cijelu zemlju. Ja se čovjek počne osjećati iskreno, evo ja ću reći vrlo otvoreno kao budala, kada uloži jako puno vremena, znači 2 godine prije bilo kakvog zakonodavstva pozitivnog koje propisuju sada da se neke stvari ne smiju koristiti i da su zabranjene. I kada vi još dan danas odete na bilo koju tržnicu i mrtvo hladno će vam dati bilo koji prodavač tu plastičnu vrećicu i većina ljudi će uzeti zato što ne razmišljaju o tome. Mislim, ja sad to gledam, kažem 5 godina je prošlo, evo sa Greenpeaceom, sa zelenom akcijom, radili smo na tome da se ta zabrana tih laganih plastičnih vrećica za nošenje provedena i ništa. I to je onaj dio koji ja moram priznati, evo i kao osoba koja ima nekakvu pravničku pozadinu, mene to jako frustrira kao osobu, zato što se mislim, pa čekaj, živimo mi u pravnoj državi ili ne, jel? Zato što nekako gledaš, ok, ali znači to je tako, dakle neko bi trebao biti sankcioniran zato što se ne drži pravila. Apsolutno, da. Tako da to je dio koji ja ne razumijem i to je ujedno zašto imam velike strahove od toga, jel kao postoji ten svijet papira, kad čitate te strategije, to stvarno super zvuči i lijepo živjeti u EU gdje imamo tako neke divne razvojne strategije kao Europski zeleni plan. Znači, to je stvarno nešto što čega trebamo biti svjesni na dnevnoj bazi. Znači, mi živimo na najzelenijem, ajmo to tako reći, kontinentu trenutno na zemlji, bez sumnje. Ali da li će to biti jedna praksa ili će to biti samo ono popis lijepih želja, ovisi na kraju o tome kako ćemo se ponašati prema tome što smo napisali. Mi svakako živimo u jednom butik dijelu svijeta kojeg trebamo zaista, zaista znati očuvati. Upravo ste i vi rekli, imamo sve resurse na raspolaganju da to tako bude. Za kraj, da ostanemo pozitivni, uz klimatski kolaž Zlarin bez plastike, kako vi vidite neku našu budućnost? To su obično pitanja koja se pitaju ljude na intervjuima za posao, ali eto, s obzirom da pričam o ovoj temi koja je zapravo s jedne strane i vrlo neizvjesna, jer mi ne znamo kako će naš planet izgledat. Mislim, ne znamo. Možemo pretpostavljati s obzirom na ove ili one parametre za 10 ili 20 godina, ali s obzirom na neku današnju trenutnu situaciju i sve što se događa i te neke pomake kojima ipak svjedočimo, kako vi vidite razvoj cijele situacije? Pa ja, meni vam je trenutno osjećaj kao da smo bacili novčić u zrak i sad je ono glava ili pismo. I kada gledam evo našu zajednicu koja je uspjela samo na razini Hrvatske doći do 3000 ljudi koje smo dotakli samo kroz taj jedan alat, klimatski kolaž, prekrasna je profesorica iz Vinkovaca koje su napravile cijeli jedan fakultativni predmet, klimatsku otpornost, koji će od iduće godine mladi ljudi u Vinkovačkoj gimnaziji i slušati kao izborni predmet, odnosno fakultativni predmet. Kada vidim Dubravku Vitalića, je poznanstvenika za klimu koja je pokrenula na svojem farmaceutskom fakultetu takav sličan kolegi. Nekako, meni vam je to sve, evo, samo u mom krugu suradnika, meni to budi jednu nadu i optimizam. I nekako se mislim, ako vidim što možemo kada se okupimo i kada si jasno postavimo ciljeve, koji nisu megalomanski, zapravo su prilično realni, nisu baš ni maleni jer rade nekakav dugoročni utjecaj. I ja nikad neću prestati vjerovati u tu snagu ljudskog duha. Nikad. Jer jednostavno vidim koliko mene to čini živom, vidim koliko ljudi s kojima radim to čini živima i nekako vidim da tu pulsira taj život. Jel? A znate kako ono u Jurassic Parku, kako to završava kada kaže na kraju kao ovoga, life always finds a way, život uvijek nađe put. Ja mislim da će to tako i kod nas biti. Puno vam hvala na vašem vremenu i ovim predivnim riječima za kraj. Hvala vama na pozivu. A vi, dragi gledatelji, birajte pravedno, uključivo i održivo, bez obzira koliko je to ponekad i teži izbor. Doviđenja.